Ovo je samo dio donacija koje za manje od mjesec dana putuju u Afriku. Od olovaka, bilježnica, šiljela, flomastera, vodenih boja, i to je ono što afričkoj djeci upravo treba. Školski pribor, jer u Africi je ono najvažnije, to je obrazovanje. Dejan ga mijenja zajedno sa svojim učenicima koji punom parom prikupljaju školski pribor za afričku djecu. Tako na neki način pokrećemo obrazovanje u Africi. Učitelj nam je pričao te priče gdje sam mogla to sve vidjeti, kako se zapravo njemu događalo i šta je on sve prolazio, i tako me potaknuo na to razmišljanje. Želim svoje učenike naučiti da oni uzmu svoje probleme u ruke. Danas da sa mnom djeluju na globalnoj sceni, sutra će djelovati na lokalnoj sceni, ali želim od njih napraviti uzorne građane. Nikad neće nestati sa mojih usana. Prošle je godine mjesec dana proveo u Africi podučavajući djecu. Pokrenuo je akciju Jedan Medo, jedan život, koja je spasila stotine života na tom kontinentu. Jedan medo predstavlja 5 kuna, a to je upravo onoliko koliko košta jedan lijek protiv malarije. S učenicima se uključio i u gradnju škole u Tanzaniji. Ručno se izrađuju karte, crteži, prikuplja potrebno. To će sve biti u toj školi, tako da kad jednom škola nikne, evo, biti će radovi hrvatske djece. Njegovi učenici geografiju uče tako što im se putem Skype-a uživo iz raznih zemalja na sat javljaju Dejanovi kolege, prijatelji i poznanici. Imat ćemo uživo javljanje iz svemira, raketa kreće sa Floride u Americi i mi ćemo učiti kontinente, države, rijeke, oceane, gledajući zemlju iz svemira. Ali ono najvažnije, ovaj mladi profesor djecu uči da razmišljaju izvan kutije, da mijenjaju svijet oko sebe, budu mali, veliki ljudi. I to je ono što nose kroz cijeli život. Ha!